čovjek, a on je, tadam, eto mene, dragi stripoljupci, u jednom novom serijalu o ediciji takozvanog super stripa koji je izlazio u Zagrebu od davne 1967. godine pa sve do kraja 1992. Gotovo 26 godina. Evo, bit će zanimljiva kronologija događaja od samih početaka 1967. sad već davne te godine, pa sve do kraja izlaženja uz naravno prikaz stripova i zanimljivosti vezanih uz neke. Pa mislim da će biti vrlo zabavno za prave ljubitelje stripa. U samom serijalu stavit ću težište na strip Alan Ford, kojeg sam stari obožavatelj od djetinjstva, sakupljač, kojeg sam počeo skupljati još 70. godina prošlog stoljeća sa svojim dragim prijateljem, koji se nažalost u međuvremenu negdje izgubio u vihoru vremena. A ja eto, Alan Ford pratim i dan danas, pošto u svojoj pradomovini Italiji izlazi još uvijek, iako aktualno uz neke posebnosti, ali o tom potom. Na početku moram napomenuti kako je unutar super stripa bilo i izvanrednih izdanja, kao što su Trobroj Alana Forda, te izvanredni serijali kao što je Družina od vješala te Max Magnus. Evo ovdje dva primjera od tih izvanrednih brojeva. Ali to nije glavni predmet našeg razmatranja, iako su i ta izdanja bila u navedenom razdoblju, točnije 80. godina prošlog stoljeća. Originalni superstrip koji ću ovdje u nastavcima izložiti su originalna izdanja u neprekidnom nizu od 1967. do 1992. Ovo je opsežan zahvat, ali nadam se da će vam se svidjeti, jer je izašlo ukupno preko 600 brojeva koji su se razlikovali po pravim brojevima i brojevima na naslovnicama. Biće zanimljivo. Pa krenimo, vratimo vremeplov nazad u 1967. Tadašnja novinska izdavačka kuća Plavi vjesnik krenula je sa izdavanjem jednog novog izdanja i nazvala ga Superstrip. Prvi broj izdan početkom 1967. godine bio je iz takozvane serije Fantastika, a naslov epizode je bio Čelična pandža. Koštao je, kao što se vidi, 2,5 takozvana nova dinara, a to je bilo otprilike 80 feninga njemačkih ili 0,80 njemačkih maraka ili otprilike danas 40 eurocenti. Drugi broj, otprilike 2 tjedna nakon prvog, bio je iz druge serije nazvane Tajni agent, a epizoda se zvala Barakuda. Treći pak broj, eto i njega, bio je iz serije Komandosi, a epizoda se zvala Madokovi junaci. Četvrti broj superstripa bio je ponovo iz serije Fantastika i sad već druga epizoda u toj seriji naslova Pauk. Eto, toliko za ovu prvu emisiju o superstripu. Pozdrav do idući put.